Ora. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav. Evo, nalazimo se na Petrovoj gori. Danas smo došli obići jedan spomenik koji je podignut nakon Drugog svjetskog rata, nakon ustanka antifašističke borbe. Ovo je iza nas remek djelo nekadašnjih arhitekata, zidara i građevinara, a danas, kao što vidite, ovo je remek djelo naših političara, kako su dozvolili da ovaj objekat ovako propadne. Idemo malo unutra, vidimo kako to izgleda, pa evo, uživajte u videu. Gle gore. Wow. Stari. Ovdje. Propuguće. Ovi su vjerojatno liftovi bili ili nešto. Znači idu stepenice još i u podru. Ja. Idemo prvo dole. Dole voda. Tu su opet liftovi. Što ima još dolje? Još jedna etaža dolje. Cijela dvorana. Da, evo tu nešto. Ha? Možemo tu dalje, evo. Samo pazimo ovih rupa. Pa možemo mi po vodi, evo. Pazi, nema dalje. Nema stepenica tu dalje. Nema samo strane. A, nema ni tu. Jel vidiš kud ideš? Šta je? Dobro, da.
to rekla. Ovdje isto nisu završene stepenice. Ej, prika! Ima rupa. Koliko tona i kubika betona? Ha? Izgledaju kao neka. Ha? I što kaj ima? Ha? Izlaz. Kotlovnica. Ima tamo neke prostorije, ko zna gdje to vodi sve. To je bilo da se neki testovi vadili nešto. Gle tamo. Ove... Gore ljesto. Aha. Ali je zatvoreno. To je bio ovdje. Možda je izlaz u nuždi. Ali je pokriven. Idemo nas u kore, a? To je tamo u krug. Čekaj, gdje smo mi došli? Ne tu. Ma ne, ni tu. To je bila ona rupa gdje smo gledali gdje nismo mogli ići. I tamo ima stepenica ravno. Tu smo došli. Da, tu gore.
Što je tu ravno, tu su one stubi, ono stepenište što je bilo tam dole. Hm? To smo vidjeli od dole. I opet ovdje isto imaš gore ovako, vidiš? I ovdje dalje opet na sljedećem katu. Češ da imamo tu gore? Negdje ćemo van izaći. Nigdje. Nigdje. Mislim ima, ali je obraslo. Došli smo ispod. Čemo se vratiti. Gore. Opet liftove. Dobro smo uzeli lampe. Jer bez njih ne bi bio. Što je još kamen ostao. Tamo smo bili, idemo gore. Evo, stubište je još uvijek čitao. No. Propuh. Što samo smeća. A tu smo bili dolje. Tu smo bili malo prije. Jel ima dalje? Ništa. To je gore terasa. Negdje ima stakla, negdje nema, negdje je puklo staklo. Ili ga je neko razbio, pa ulazi voda unutra. Čak nekih instalacija i ima. Viš da uvijek ima kao manište smeće. Ovdje je rupa, ovdje je smeće. To su možda opet one prostorije. Ha? Da. A, stepenice. Otkud sad ovdje? Otkud sad te? Ali ćemo ići tamo po glavnima. Isto gore terasa, otkriveno. A nema, tamo opet bar idu stubište, ili? Da, da. Željezni ovi i profili, viš da ih je neko skinuo. Neko je htio, a šta ćeš s tim? Znači, šta je ovo, etaža 3? Ovdje nema ništa, samo puši vjetar. To su bile oni tamo prozori, što se vide gore na krovu. Opet stubište.
liftovi. Ima jako puno kestena. Pogledaj. Ha? Vidi. Vidio sve oko kestena. Gledaj to rodni. Baš onako. Idemo gore. Etaža 5. Koliko je to veliko. Ne. Nema tu niš, idemo tamo gore opet. Pojim stepencam. Gle koliko ima kestena, čovječ. Sve drvo do drveta keste. Ha? A, tu su mreže, tamo gdje si ti vidio ono, ovdje su mreže. Jez do kraja dolje rupa, ali su čak mreže. A nema, sve manje i manje etaža. Kužiš, po kvadraturi je sve manje. Da. To je drveno, ej. Mislim, ko zna, ali nema dalje. Kraj. Sve čisti beton. Još ovi profili dodatno daju ovoga stabilnost. Oni su vjerojatno bili za fasadu, ali su vjerojatno i... Ne, ne, to ne. To ne. To ima nekako komete, bilo čisto. Daj kako pušim ovaj propuh. Na, ne možemo, da. Baš teško ući. Zaključeno je. A, struja. Struje.
ove kanalice za kablove. Vjerojatno za odišeljač ili šta je bilo. Jel idu još stepenice gore? Ne idu više. Teško, nemoj ni gurat. Aha, i krovni prozori su ovi tu razbijeni, vidiš. I tu ima pogled na krajolik. O, tu smo, s te strane smo mi došli. Evo, sve kesteni. Sve ovo kesteni oko nas. Kao da su ih namjerno posadili. Ovo je pogled prema Karlovcu. A ono je tamo Zagreb. Ajmo još gore. To je čvrsto. Kaže, raspisan je natječaj za... I podjaš ovdje. Evo nas na samom krovu. Aha, ja neću stati u njegu. Evo stubište. Još gore. A, pa kad smo već došli. O, čovječe. Znači ovdje ima? Evo nas na vrhu. Thank you.
Evo ljudi, toliko sa Petrove gore. Ostanite dalje na kanalu, pogledajte ostale videe i uskoro se vidimo na nekom novom zanimljivom mjestu. Lijep pozdrav do tada. Lijep pozdrav.